Mogu li se odvojiti crkveni stavovi od društva i društvenih događanja? Kakvi su odnosi Srpske pravoslavne crkve sa drugim vjerskim zajednicama u Crnoj Gori? Koliki je značaj crkve u očuvanju identiteta, kako na našim prostorima, tako i drugim kontinentima? Odgovore na ova i druga pitanja pogledajte u emisiji U četiri oka. Naš gost je sveštenik, paroh podgorički Gojko Perović. Srijeda u 20 časova na programu Radio Televizije Herceg Novi.